O vječno živi Isuse, evo me pred tobom, vjerujem u tebe i ljubim te iznad svega. Vjerujem da me čuješ, da me primaš ovakva kakva jesam i da me želiš i hoćeš ozdraviti. Znam da mi jedino ti možeš pomoći. Imaj samilosti prema meni, smiluj mi se. Pogledaj sve moje rane i sve što me opterećuje i ozdravi me. Reci samo jednu riječ i ozdravit će duša moja, tijelo moje, psiha moja. Isuse, žarko te molim, dođi sada u moje srce i kraljuj u njemu kao moj jedini spasitelj i otkupitelj. Usrdno te molim, dođi u moj život i oslobodi me od svih životnih ovisnosti. Dođi, Isuse, i imaj samilosti sa mnom, griješnikom, i budi mi milosrdan. Operi me u svojoj presvetoj krvi i oslobodi od mojih grijeha. Sakri me u svoje svete rane. Budi moja snaga i jakost. Vodi me sigurnim putem spasenja. Milosrdni Isuse, predajem ti potpuno svoj život, prošlost, sadašnjost i budućnost. Uzmi, Gospodine, sve što imam, kako bih mogao tebi posve pripadati. Uzmi sve moje slabosti i daj da iskusim spasenje i oslobođenje. Od ovoga trenutka budi ti gospodar i spasitelj moga života zauvijek. Predajem se tebi posve da se volja Očeva na meni ispuni. Spreman sam na sve što Bog od mene hoće i želi. Učvrsti me u vjeri, izli svoga duha na mene i na sve one za koje te molim. Vodi me putem kojim je providnost dodijelila. Učini me spremnim ovoga trenutka učiniti sve što od mene Otac nebeski očekuje. Budi hvaljen i slavljen, Isuse, u svima koji ti se predaju. Proslavi ime svoga Oca u svakome od nas. Sve nas spasi. Amen.